Dobar vam dan na početku vijesti Osječke televizije. Nakon što je prošle godine kod Osječke građevinske škole otvoren prvi javni teniski teren, red je došao na drugi koji je svoje mjesto pronašao u naselju Jug 2. Dio je to velikog projekta naše poznate tenisačice Done Vekić, odnosno športske udruge Dona Tennis Team. Grad Osijek poznat je kao grad sporta, pa je tako i za ovaj projekt u suradnji s Osječko-baranjskom županijom izdvojio 200.000 kuna. Otvaranjem javnih teniskih terena koje građani mogu potpuno besplatno koristiti, Osijek postaje jedinstven u svijetu jer je ovdje kraljevski sport dostupan svima. Prvi teren naišao je na veliko odobravanje građana. Nadaju se kako će tako biti i s ovim, ali i ostala dva koja planiraju otvoriti kroz dvije iduće godine. O izazovima u hrvatskoj poljoprivredi, stočarstvu, hortikulturi i veterini u Osijeku se raspravljalo na konferenciji Znam što jedem, perspektiva domaće proizvodnje hrane. Naglašeno je kako treba skratiti opskrbne lance od proizvođača prema potrošačima, kao i da svi trebaju shvatiti važnost lokalne proizvodnje hrane za hrvatsku poljoprivredu i gospodarstvo. Iako su svi podržali zahtjeve europske zelene tranzicije, istovremeno su istaknute kritike kako u Hrvatskoj za domaću proizvodnju vrijede znatno stroža pravila nego za uvoznu hranu i proizvode. Zaključeno je i kako će se porazni demografski trendovi u ruralnom području zaustaviti samo ako briga o tom kraju bude sinergija nekoliko resornih ministarstava, poljoprivrede, gospodarstva, obrazovanja i regionalnog razvoja. Obilježena je 31. obljetnica najgoreg dana duge povijesti Bizovca. Tog 7. studenog 1991. na Bizovac su se obrušili zrakoplovi neprijateljske JNA, raketiravši mjesto u tri naleta. Izveli su napade na hotel Termiju, željezničku stanicu, a onda i samo središte mjesta. U napadima je poginulo 8 civila, a najmlađa žrtva bio je 11-godišnji dječak Dragan Cvetković. Za poginule su zapaljene svijeće i položeni vijenci, a tom je prigodom načelnik općine Bizovac Srećko Vuković najavio postavljanje spomen obilježja u središtu Bizovca, kod kojega će u buduće biti priređivane komemoracije. Također, sa odvjetničkim timom usuglašeno je kako će općina Bizovac angažirati odvjetnika i ipak unatoč vremenskom razmaku podnijeti Državnom odvjetništvu prijavu za počinjeni ratni zločin. Informacije govore kako su napadi trebali biti i osveta nad hrvatskim braniteljima koji su se u to vrijeme liječili u kompleksu Termija. U nastupnom posjetu Osijeku boravio je veleposlanik Republike Slovenije u Republici Hrvatskoj Gašper Dovžan. Teme razgovora s predstavnicima Osječko-baranjske županije i grada Osijeka odnosile su se u prvom redu na razmatranje opcija za širenje gospodarske suradnje koja je istaknuto je u zadnje vrijeme u značajnom porastu. Tijekom 2021. u odnosu na godinu ranije ostvareno je 805 milijuna kuna robne razmjene, što je povećanje od 35%. Gosta su zanimali detalji o gospodarskoj zoni Nemetin, o IT parku kao i budućem gospodarskom centru. Inače, gradovi Osijek i Maribor su i prijateljski gradovi, pa je najavljeno da će se i suradnja u nastupajućem razdoblju nastojati jačati, kao i uspostavljati nova s drugim gradovima. Odbojkašice Osijeka prekinule su niz od tri uzastopna prvenstvena poraza domaćom pobjedom u petom kolu Superlige protiv ekipe odbojkaškog kluba Nebo rezultatom 3-2. Osječanke su slavile u gotovo dvosatnom maratonu protiv gošći iz Zaprešića po setovima 25-13, 22-25, 23-25, 26-24 te 15-12. Nakon startne domaće pobjede protiv splitskih Brda pa tri uzastopna poraza, ovo je druga prvenstvena pobjeda učenica trenera Tome Pauna koje su nakon pet kola plasirane na devetom mjestu na ljestvici s pet osvojenih bodova, a među 12 članica elitnog razreda Hrvatske ženske odbojke. Već u srijedu 9. studenog Osječanke igraju susret osmine finala nacionalnog kupa Snježana Ušiću u kojem će ugostiti Veli Vrh iz Pule, a u subotu 12. studenog dočekuju Rijeku u 6. kolu Superlige. Početkom dana i sutra će biti česta magla koja se ponegdje može zadržati i do sredine dana, a sunce se očekuje uglavnom popodne. Navečer će ponovno biti mjestimične magle. Vjetar će biti većinom slab, jugozapadni. Jutarnje temperature zraka na kopnu će se kretati od 2 do 6 Celzijevih. Najviše dnevne ovisit će o pojavnosti i dugotrajnosti magle. Očekuje se između 11 i 15 stupnjeva, no uz dugotrajniju maglu bit će niže. Bilo bi to sve što smo pripremili u vijestima. Hvala vam lijepa na gledanju i lijep pozdrav do Dnevnika.